Na samom početku osvrnuli su se na jučerašnju ostavku ministrice Holy. Njezino zauzimanje za radno mjesto supruge stranačkog kolege ističu nije usamljeni slučaj. Naime, i na razini županije provodi se instaliranje podobnog kadra, što je vidljivo na primjeru smjene pročelnika poreznih uprava. Konkretno, mogu se sad prebaciti odmah na lokalnu razinu. U Zadarskoj županiji u poreznoj upravi smijenjeno je više pročelnika, mislim u Biogradu, Benkovcu, Pagu i Zadru. Smijenjeno je i dosta službenika, bez ikakvih pravih objašnjenja i razloga. Vrućine su stigle, a samim time potrošnja vode će porasti. Što se tiče zaliha, zadarsko područje je, smatraju oni, oštećeno priključivanjem Smokovića na mrežu bez vodomjera, zbog čega tamošnji stanovnici mogu koristiti vodu u neograničenim količinama, bez straha od iznosa na računu. Odlučili smo podnijeti jednu kaznenu prijavu protiv nepoznate osobe koja je omogućila spajanje cijelog jednog mjesta na vodovodnu mrežu, nelegalno spajanje na vodovodnu mrežu. To je spajanje cijelog mjesta bez postavljanja vodomjera. Voda koja se na takav način potroši naravno ide kao, smatra se, rasapom u mreži. Jedan je dio tih 65% i sve to skupa mi zajedno plaćamo. Svoje minute dobilo je i gradsko vodstvo. Naime, grad je u manjku preko 90 milijuna kuna, s druge strane rashod od dohotka viši je za 5 milijuna kuna. U stranci vjeruju kako će poslije lokalnih izbora i oni činiti dio vlasti, te će tada urgirati za smanjenje plaća u gradskoj upravi za najmanje 15%.